rekli, evo, nažalost, osmero hrvatskih državljana ponovno je zadržano u trajnoj ruci i to nakon što su prošli igračku kontrolu, imigracijske službe su ih zadržale i ono što mi od trenutka znamo, iako nemamo potpunosti službene potvrde, jest da ih se i dalje tereti, se gleda za isto kazneno djelo i upravo se veže za ona događanja početkom 12. mjeseca. Ministarstvo vanjskih hrvatskih poslova nastavit će intenzivno raditi na ovom slučaju. Ministar vanjskih poslova u kontaktu sa zambijskim ministrom vanjskih poslova, ministar Malenica je sa svojim kolegom ministrom pravosuđa. Naš veleposlanik danas stiže u Zagreb, dakle vi svi znate da mi nemamo predstavništvo u Zambiji, nego iz Južnoafričke republike ju pokrivamo. Danas dolazi, zatraženi su sastanci u Ministarstvu vanjskih poslova Zambije s ministrom. Jednako tako s ministrom pravosuđa i s ministrom unutarnjih poslova. Usko smo suradni sa delegacijama Europske unije u Lusaki, koja također nastoji se ponovno aktivirati i angažirati u rješavanju ove zaista jedne nemile situacije. Naš veleposlanik također će ponovno ići i posjetiti naše državljane u Nadoli.